Suradnja s Fondom za stipendiranje hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i djece hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata realizirana je na opće zadovoljstvo. U kratkom vremenu igra Pobjednički broj prodana je u više od 100.000 primjeraka. Hrvatska lutrija je sredstva u iznosu od 50.000 kuna već uplatila na račun fonda. Hvala igračima jer su prepoznali pravu stvar. Igrači su osvojili vrijedne dobitke, a jedan od sretnika je svakako gospodin Zdravko. Na završnom izvlačenju gospodin Zdravko je osvojio ovaj prekrasan apartman kraj Poreča. Gospodine Zdravko, jeste li se ovome nadali? Treba se uvijek nadati, a općenito nisam. I recite mi, kako se osjećate? Teško je to opisati. A zadovoljstvo, uzbuđenje recimo i tako. Što je za vas igra? Da li igrate redovito ili ste sad prvi put ili kako? Redovito. I vas to zabavlja ili igrate samo za dobitak? Malo i zabave, a dobitak uvijek dobro dođe. Zahvaljujemo se svim igračima Pobjedničkog broja na doprinosu u realizaciji ovog humanog projekta. Hrvatska lutrija. Više od igre.